Dobar dan, sve vas srdačno pozdravljam, jako mi je drago što sam ovdje i evo nadam se da ćemo ovih zadnjih pola sata provesti, da vas neću puno daviti i da će vam biti zanimljivo. Kao da smo se dogovorili, doktorica Avguštin i ja, nisam pojma imala u biti koja će biti teme, ali se evo krasno nadopunjujemo. Hvala doktorici na njezinom predavanju. Upravo i ta tema, dakle, kako dobro ostariti, kako zadržati zdravlje i vitalnost u dubokim godinama života, kako živjeti u biti do kraja, ako je ikako moguće, kvalitetno, punim plućima, što bi rekli, koliko je to moguće. To je to umijeće življenja, u biti jedna vrsta, ajmo reći, umjetnosti. Gdje ja stišćem? Ovdje. Dakle, da bismo doživjeli zdravu, vitalnu starost, da bi uživali u plodovima svog dosadašnjeg života, u djeci, unucima, u ljepotama prirode i našim prijateljima, trebaju nam neke pretpostavke. Dakle, moramo tijekom cijeloga života voditi više ili manje, koliko je to moguće, brigu o svome zdravlju. Danas postoji čitav niz tehnika koje zovemo anti-aging strategije. Evo i čujem da se vaše doktorice time bave malo više. To su u biti različite genetske i prehrambene intervencije. Dakle, nema puno nekakve posebne tehnologije. Dakle, što u biti što trebamo preživjeti da bismo dočekali lijepe godine, zlatne godine? 4 najčešća uzroka smrtnosti, to su te 4 prepreke koje trebamo proći da bismo došli do svoga cilja. To su naravno traume. U današnjem supermobilnom životu, gdje dosta vremena provodimo u automobilima i prijevoznim sredstvima, šta tu trebamo reći nego pazite kako vozite, ne? Čuvajte se svakako. U prošlosti to su bile infekcije, upravo ove dvije, dakle ova 2 uzroka, u prošlosti su bili vodeći uzroci smrtnosti, danas je to obrnuta situacija. Infekcije, tu bi isto danas mogli puno pričati i o toj temi. Samo ću vam nešto reći vrlo kratko. Srčano-žilne bolesti čine danas, nažalost, 50% ukupnih smrtnih slučajeva i ono što nas u biti najviše zabrinjava u budućnosti, to su još uvijek nepobijeđene zloćudne bolesti, maligne bolesti i nažalost taj prag, dobni prag je sve niži i niži i različite vrste tumora i degenerativnih bolesti i imunokompromitirajućih bolesti su sve raznovrsnije i sve češće. Sad, evo, samo jedna digresija na infekcije. Pripremila sam za vas, nadam se da ćete razumjeti, šaljivu povijest medicine. Znači, prije nekih 2000 godina prije Krista počelo je sa, evo, uzmi ovaj korijen, bit će ti bolje. Pa onda, ma nemoj, taj korijen je poganski, izreci ove molitve. Pa je onda negdje već u 18. 19. stoljeću već su počeli nekakvi napitci, da bi u 20. stoljeću krenulo sa tabletama, sa lijekovima, počela se razvijati farmaceutska industrija. I tamo negdje od 2. svjetskog rata, evo, tu su nam došli i antibiotici. 45. penicilin, da bi već 10 godina nakon toga primijetili da su ti mikrobi malo mutirali. Jel? I onda su rekli ne, više penicilin, ne, sad ćemo tetracikline. I nakon toga, evo, do današnjih dana, taj ups, se ponovio još puno puta. Da bi na kraju, što bi rekli, pa trebamo sad još jače antibiotike. Danas se antibiotici zloupotrebljavaju vrlo često.
neracionalno se koriste i jako, jako često u slučajevima virusnih infekcija kada uopće nisu indicirani i to treba svakako izbjegavati, znači ponašati se odgovorno. Danas, evo nakon nekih 4000 godina, konačno priznajemo da su bakterije pobijedile, problem sa visoko rezistentnim sojevima je sve veći i na kraju vraćamo se na početak i kažemo evo, ipak dobar je bio i taj korijen, ali sad uz njega još uzmi i probiotike. Tako da, a mi tu imamo što ponuditi. Jedan čitava lepeza različitih prirodnih proizvoda i tvari koje nam služe kako bi se obranili od infekcija. I srčano-žilne bolesti, naravno, isto Kalivita nudi predivne proizvode i svakako ih treba koristiti da bi srčano-žilni sustav ostao zdrav i netaknut. Ono što ću ja danas u biti, što je moja tema, je kako se danas u biti zaštititi od zloćudnih bolesti. Broj je sve veći, rekla sam, dobna granica je sve niža i ta problematika je sve veća. U liječenje i u biti u prevenciju i u liječenje zloćudnih bolesti svakako treba uključiti, a mislim da je to danas svima jasno, i naravno lijekove, postojeće terapijske metode, ali svakako moramo razmišljati o prehrambenim kemoprevencijama. To znači upotreba hrane i različitih tvari iz hrane koje mogu same po sebi ili zakočiti, ili preokrenuti, ili usporiti barem tumorogenezu. To je bitno. A hvala Bogu, u prirodi postoji obilje toga. Tu imamo tri bitna puta na kojima možemo djelovati preventivno, govorimo o prevenciji, i to o prevenciji od malih nogu, a vidjet ćete zašto. Dakle, ne tiče se samo nas koji smo u nekim zlatnim ili predzlatnim godinama života, ali već danas mala beba kad se rodi, već tada počinje briga o zaštiti od zloćudnih bolesti, jer živimo u takvom svijetu, nažalost. Prva linija obrane su antimutagene i antikarcinogene tvari koje postoje u prirodi. One postoje, samo ih trebamo koristiti. Dakle, to je prva linija. Druga linija je jačanje našeg imunološkog statusa, dakle da naše tijelo pripremimo za obranu, da se uhvati u koštac sa stanicama koje gube funkciju ili su mutirale. A tu nam Kalivita ima što ponuditi, to znate i sami. I treća linija su antioksidansi, dakle tvari i biljne iscrpine koje imaju određenu antioksidativnu ulogu i snagu. I dakle potreba za takvom antioksidativnom zaštitom postoji danas od najranije mladosti. Kako nastaju uopće da bi se mogli zaštititi i obraniti? U biti moramo znati kako nastaju stanice raka. Ja ću samo kratko preletjeti preko toga. U biti rak je ništa drugo nego rezultat posljedica akumulacije oštećenja na određenim segmentima naše DNK, dakle u genima, koji su zaduženi za određene za usmjeravanje, kontroliranje metaboličkih procesa u tijelu. Kada se tu dogodi kuršlus, onda to isto, ako se sjećate one igre iz djetinjstva, pokvarenog telefona, sjećate se toga, jel? Ta igra je bila ja ću tebi nešto reći, pa onda drugom, trećem, četvrtom, petom i na kraju onaj 10. je naravno rekao nešto što nam je bilo jako smiješno, jel? To više nije ličilo na onu početnu informaciju. To isto se događa i u organizmu. Dakle, u tom
u tom procesu prijenosa informacija, jer naše stanice stalno komuniciraju, dolazi do greške. Gen daje krivu naredbu, izrađuju se, produciraju se različiti proteini koji imaju feler, grešku, i ta pogrešna informacija će rezultirati pogrešnom strukturom i funkcijom tih bilančevina. U ovoj igri dječjoj je to bilo smiješno, međutim u ovom slučaju, kada je u pitanju naš život, to nije ni malo smiješno. Dakle, treba znati da naša svaka stanica dnevno pretrpi oko 10.000 različitih mutacija na genima i tijelo se više-manje nosi, postoje sustavi koji se s tim nose, postoje kontrolne točke, postoje mehanizmi za uklanjanje takvih stanica i zato treba neprestano raditi na tom našem imunološkom sustavu da zna prepoznat takve greške. I kad se dovoljno veliki broj promjena dogodi na tim našim DNK dijelovima, normalna stanica postaje stanica raka. Jel? I tu je u biti tu leži uzrok raka, neurodegenerativnih i ostalih degenerativnih bolesti. Dakle, rak je bolest civilizacije, to moramo priznati. Kažu da će negdje svaki 4. čovjek vrlo brzo, svaka 4. osoba od nas koji živimo oboliti od neke maligne bolesti. To je jako loša vijest, vrlo zabrinjavajuća, i zato smo mi u Hrvatskoj ovu godinu proglasili u Kaliviti godinom borbe protiv raka i želimo posvijestiti ljudima tu opasnost i želimo im pružiti konkretne načine i metode za zaštitu. Jer ona postoji, jednostavna je, nije skupa i samo treba proširiti informaciju. Dakle, prva linija obrane od mutagena i karcinogena, to su tvari koje djeluju potiču mutaciju i tumorogenezu, stvaranje raka. Prva linija obrane su tvari iz prirode koje sprječavaju mutaciju gena, a to je klorofilin. Ne znam koliko je vama u Sloveniji on pri srcu, je li vam poznat, je li ga uzimate, je li uzimate uopće klorofil, pijete ga? Odlično. Ja sam proučavajući ovu tematiku mislila znam sve o klorofilu, međutim sama sam se iznenadila sad u zadnje vrijeme koliko je novih radova izašlo na tu temu, najnovije studije, tako da ću vam pokušati približiti. Dakle, treba znati, on se proučava 40 godina, to je vodotopljivi oblik prirodnog pigmenta klorofila i on je najsnažnija poznata antikarcinogena tvar i antimutagena tvar u prirodi. I on je prva linija obrane. Antioksidansi i sve ostalo su druga linija obrane. Biološko djelovanje je zapanjujuće. Možemo reći da su 4 osnovna mehanizma pomoću kojih klorofil djeluje. Prvi i osnovni je čisto mehanički, dakle on se hvata tvori komplekse sa različitim tvarima, otrovnim tvarima iz prirode i na taj način ih pomaže njihovo uklanjanje iz organizma. U biti ga istraživači opisuju kao jedan veliki elektronski oblak i vrlo je učinkovit. Ne biste vjerovali koliko je on učinkovit, tako da su rekli da je dovoljno popiti dnevno 0,1% otopinu da bi se broj tih genskih lomova na DNK smanjio za 50%. Znači 0,1% otopina, to sam izračunala pa ću vam pokazati koliko je to u biti malo.
On se bori dakle sa najvećim karcinogenima u prirodi i dakle sa ksenobioticima. To su sve tvari koje su nam strane, koje su proizveli ljudi, koji ne pripadaju našem organizmu. Jel? Kseno je strano, grčki, a bios je život. Sve što je strano životu, lijekovi, pesticidi, aditivi u hrani, karcinogeni, dioksini, furani i ostalo, sva ta čudesa u biti, ali i vidjet ćete, to su najnovija istraživanja, ima jednu fantastičnu ulogu u hormonskoj ravnoteži i zaštiti od tumora koji su hormonski uvjetovani, što me zadivilo. Dakle, što se tiče te matematike, voda obogaćivana klorofilinom u koncentraciji od 0,1% dovela je do smanjenja pojave neprirodnih genskih promjena za 50%. Koliko je to? Izračunala sam. To je 1 ml na 1 litru vode. Dakle, 1 ml je petina žličice koja piše na bočici. Na bočici piše jedna žličica dnevno, 5 ml. Dakle, petina te žličice je dovoljna da bi on djelovao. Prema tome i nije skup u biti za primjenu. To je danas isto važno. Najveća opasnost, samo sam vam htjela malo pokazati, jer ljudi obično ne razmišljaju o tim različitim kemikalijama, misle da je to negdje izvan, danas se to ne tiče, zato što to je čista psihologija ljudi. Sve što ne miriši, ne smrdi, ne predstavlja ti nekakvu direktnu opasnost, čim ne vidiš i ne čuješ, to niti ne postoji. Ne? Međutim, ovi postojani organski spojevi koji su za nas najpogubniji, na njih svakako treba ukazati. Zabrinjavajuća je činjenica da svake godine nastane 20.000 novih kemikalija. Evo, samo u SAD-u 15 milijardi kilograma kemikalija godišnje, samo u SAD-u. Otrovi ti dospijevaju u naš organizam gutanjem, naravno, kroz gastrointestinalni trakt, disanjem i putem kože. Dakle, naša koža je jedna od prvih brana za prodor tih kemikalija. Svojstva ovih tvari su zabrinjavajuća u stvari. Prvo je kemijska postojanost, znači sama riječ kaže oni se iznimno sporo razgrađuju i kad se jednom ispuste u okoliš ili uđu u naš organizam, tamo i ostaju. Posebno su dakle ugrožena djeca. Zatim bioakumulacija i biomagnifikacija, dakle umnožavanje. Dakle, nakupljaju se u masnim tvarima, u tkivima kao što su mlijeko, maslac, meso i salo, a uslijed kemijske postojanosti dolazi do povećanja njihove koncentracije u hranidbenom lancu. Dakle, što je životinja na višem stupnju u hranidbenom lancu, to je prisutnost tih tvari u njoj veća. Dakle, ima puno više u tuni nego u inćunima kad se radi o tom prehrambenom lancu. Transport na duge staze. To je ono što je također u biti potvrđeno činjenicom da smo globalno selo. Dakle, ne moramo biti blizu tvornice da bismo bili direktno ugroženi, zbog toga što te tvari kruže. Posebno su ugroženi, vjerovali ili ne, sjeverna područja, zbog efekta globalne destilacije. Naime, u toplim predjelima se ti otrovi koji su neki od njih u plinovitom stanju dižu u zrak i zračne struje ih nose kilometrima daleko da bi se onda u hladnim predjelima, recimo Alpama ili gore na sjeveru, oni pretvorili u vodu, u tekućinu i završili u ekosustavu. Tako da riba, na primjer sjeverna riba, to znate, sjevernih mora, je daleko više zatrovana od ribe ovdje iz našeg Jadrana. Tako da uvijek treba preferirati ovu ribu, a ne tamo nekakve. Isto tako sam protiv toga, bilo mi je posebno, stalno pita imate li vi omegu 3 iz krila? Pa nemamo iz krila i nećemo imati iz krila.
nikad nećemo imati iz krila, ja se nadam. Prije svega, to su oni mali jadni račići koji hrane kitove, albatrose i tamo cijeli ekosustav Antarktika i sad još i to moramo izloviti, jer sad nam nije dosta. Kad su bakalari i sve ostalo uništili, sad su prešli na kril. Ostavimo kril na miru, imamo mi našu omegu koja je iz inčuna. Dakle, sitna plava riba primjerena našem području. Toksičnost naravno i transgeneracijski otrovi prenose se sa majke na dijete. Danas dijete čim se rodi, majka ga doji mlijekom koje u sebi sadrži toksine. Dakle, mi smo vjerojatno zadnja generacija koja jela normalno čisto mlijeko i naše majke. Ja mislim da je to zadnja generacija. Ovo sad sve drugo, unazad 50 godina, sve je zagađeno. Posebno su dakle ugrožena djeca. Evo tu su naši toksinko i klorofilko koji nas upozoravaju stalno, svaki dan, da treba paziti, da treba stalno vršiti jednu vrstu detoksikacije i štititi se od otrova. Evo samo mala napomena, to su recimo poliklorirani bifenili koji se nalaze posvuda, to su u biti pesticidi i insekticidi sa velikim spojevi s različitim sadržajem klora. Nalaze se posvuda, dakle evo, ima ih i na Arktiku i Antarktiku, sedimentima, planktonima, ribama, pticama, ljudima itd. itd. Naravno, stabilni su i teško se razgrađuju, ali ono što je posebno za njih opasno, vezano za njih, je da prolaze tu placentarnu barijeru i izazivaju opterećenje fetusa. Zbog toga danas djeca, ako ste čitali, kod nas je bilo nedavno članak u novinama, kako su djeca sve češće izložena, primijećen jedan proces, to ćete i vi vidjeti sigurno i ovdje, da su djeca već sa 6, 7, 8 godina i prije čak u pubertetu. To su tvari koje mijenjaju hormonsku sliku i ubrzavaju pubertet. Isto tako su među glavnim uzrocima neplodnosti kod muškaraca i žena. Nađeni su i u sjemenoj tekućini, znate i sami, posvuda je tako, a i kod nas, ne znam koji, ali znam da je veliki postotak muškaraca danas u biti neplodan. Ja sam protiv toga, kaže ovaj mališan, i tako i mi svi trebamo galamiti i vikati, ja sam protiv toga. Tu su dioksini, za njih ste čuli, malo ih nađu u nekom ulju iz Španjolske, ulju iz ne znam od kuda, pa su bile do sad već preko 1000 različitih ekoloških katastrofa u kojima je došlo do ispuštanja dioksina u zrak i sve je to završilo u prirodi. On se nije isprao, on je tu negdje u našim masnim tkivima, a toga će biti i u budućnosti. Pogotovo dakle u mesu, mlijeku i mliječnim proizvodima i uljima. Opterećenost je velika. Vrlo su mutagene tvari, ne izazivaju direktno karcinom, ali kada dođu u jetru i kad tamo budu izloženi djelovanju enzima, postaju jaki karcinogeni. Najjači i poznati karcinogen u hrani je aflatoksin, ima ga najviše, nalazi se u orašastim plodovima i sjemenkama i zrnu žitarica. Isto tako na voću se može naći, naročito na domaćim pekmezima. Ovo je moj alarm. Najopasniji, dakle, ubojica iz hrane, aflatoksin. Nikakvo iskuhavanje pekmeza na kojem su pljesni gore neće ukloniti aflatoksine iz te marmelade i to se ne jede. To se nipošto ne jede. Ja se sjećam, moja baka jadna nije znala, ona je to uvijek prokuhavala. Ne? Organski spojevi nastali termičkom obradom namirnica, to je ono što nas najviše pogađa. Pogađate, jel to su tvari koje nastaju prženjem, pohanjem, kuhanjem i tako dalje i tako dalje. I sve ono što je fino u stvari je jako opasno.
Isto tako izgaranje u industrijskim postrojenjima, cigaretni dim također, dakle tu su izvor nafta, naftni derivati, ispušni plinovi automobila. To su heterociklički amini, nitrozamini, akrilamid i policiklički aromatski ugljikovodici, sve grozna imena. Akrilamid je još 2002. u Švedskoj, u Njemačkoj se vodi čitava kampanja ovih godina protiv akrilamida, jer je jako otrovan i karcinogena tvar, a znate gdje ga najviše ima? Nažalost, najviše ga ima u čipsu, pomfriju, svim tim prženim krumpirićima, a najviše ih djeca jedu. I po restoranima, to je osnovna hrana. Odrezak i pomfri i 3 lista salate, to je uglavnom meni po većini restorana. U 100 grama, znači u jednoj vrećici samo prženih krumpirića se nalazi 1000 puta više akrilamida nego li je dopušteno. Samo u jednoj vrećici. I koliko sad to dijete pojede vrećica tijekom svog života, onda znate što se događa, šta se čudimo da u 30. i 40. umiru od raka. Heterociklički amini se naravno nalaze u roštilju, pečenim kobasicama, pečenoj piletini, svinjetini i tako dalje. I na našu veliku žalost, to su među najkarcinogenijim tvarima na zemlji odmah iza aflatoksina. I svaki put kad jedemo pečeno, a kažu morate ispeći pile dobro, inače ćete dobiti salmonelu, jel? Onda birate, ali nečeg se mora umrijeti, ne? Sad možete izabrati. Uglavnom, one oštećuju dakle DNK i vrlo su snažni. Međutim, za vašu informaciju, ako prije toga meso marinirate sa paprom, ružmarinom, češnjakom i svim tim začinskim biljkama, bitno ćete smanjiti karcinogenost takve hrane. Nemamo baš puno vremena, samo da vam pokažem, ovo me uplašilo, nažalost nemam podatke za Sloveniju, ne znam je li itko to radio, ali mislim da nam je prehrana tu negdje slična, jel? Vidite udio tih heterocikličkih amina u hrani, u svakodnevnoj prehrani. Ovo su pojedine studije, znači neke srednje vrijednosti studija koje su rađene, pa onda vidite da je u Švedskoj, recimo u Japanu, jel, najmanji unos. Tu je negdje onda i korelacija sa činjenicom da tamo ljudi zaista dugo žive, zdravo žive i imaju najmanju pojavnost karcinoma, a naša prehrana skupo košta. Hrvatska i Mađarska su među zemljama sa najvećom stopom oboljevanja od karcinoma, a pogledajte koji je kod nas u Hrvatskoj unos ovih heterocikličkih amina. Katastrofa. Ja kad sam ovo vidjela nisam mogla vjerovati. To je stravičan podatak, jel? I ovaj jadan da kaže, toksinko, čuj, stari otrovi me zaista budu pojeli. Ali tu imamo klorofil. Treba ga, zašto ga ne koristiti kad znamo ono što znamo, a to je da je količina klorofilina potrebna za antimutagen i antioksidativni učinak daleko, daleko niža od količina svih ostalih poznatih djelatnih tvari i antioksidansa da bi se postigao isti učinak. Dakle, ovo sam rekla, dakle, treba nam samo 1/5 žličice, ali sad nećemo dijeliti. Znači, jedna mala žličica u litri vode je dovoljna za cijelu obitelj da dobije decilitar tog napitka prije svakog obroka, naročito ako je taj obrok pečeno meso i namirnice koje sam navela. Ovo ćemo malo ubrzati zbog... klorofilin, dakle, zaustavlja mutagenu aktivnost tvari iz pečene svinjetine i govedine, duhanskog dima, dizelskih para, tu su ti ugljikovodici i ugljene prašine za više od 90%. To je frapantna činjenica i
sretni smo što uopće tako nešto postoji. Isto tako kod ovih alkoholnih pića. To je dakle prvi mehanizam djelovanja, vezanje i uklanjanje otrovnih tvari, mutagena i karcinogena. Drugi mehanizam na koji on djeluje je antioksidativno. On je antioksidans. I to kakav antioksidans? Koji prodire u svaku stanicu. Dakle, njemu ne predstavlja problem proći membranu, čak i ući u mitohondriji, gdje nastaje najveća količina slobodnih radikala. I on to može. I hvata, dakle, sve glavne kisikove radikale. To su elektrofilne čestice, dakle, fali im jedan elektron, što bi rekli daska jedna u glavi, vrlo su reaktivne, pa onda uništavaju sve oko sebe, sve ono što je dobro i zdravo. Treći način na koji on djeluje je modifikacija metabolizma i detoksikacija karcinogena. Ovo je jako važno za općenito zdravlje, ali posebno za žene i muškarce u srednjoj dobi, za zaštitu od tumora koji su hormonski ovisni, jer ovdje klorofil pokazuje iznimnu aktivnost i korisnost. Naime, postoje tvari u prirodi, ovi otrovi koje sam spomenula, koji nisu na listi mutagenih i karcinogenih tvari, ali to postanu kada se aktiviraju u jetri. Dakle, da bi to postali, jetra je naša pametna, ona ima određene sustave, enzime, koji te tvari koji dođu u organizam, a kojih prije 50 godina dakle uopće nije bilo, ulaze u jetru i ona tamo u toj svojoj prvoj fazi, to su enzimi citokrom P450, jedna cijela familija enzima, i oni sad pregrađuju te tvari koje su došle, režu im ruku, nogu, glavu i tako dalje, nastaju čudovišta, vrlo reaktivne molekule, često puta još opasnije od onih koje su ušle, međutim to za organizam ne bi trebao biti problem, jer oni se nalaze u tvornici, na pokretnoj traci, gdje jedan radnik čerupa, a sad ovaj drugi odmah rješava i šalje dalje na otpad ili već gdje treba, na uništenje, spaljivanje. Uglavnom, međutim, tu se najčešće događa zastoj kada faza 1 i faza 2 nisu usklađene. Zbog obilja toksina dolazi do hiperprodukcije i hiperaktivnosti enzima iz prve faze, a enzimi iz druge faze su nešto usporeni. To vam je otprilike kao da ste na autocesti i vi vozite 120, a ne vidite da ispred vas, zbog magle ili nečeg drugog, stoje i voze 30 na sat. I vi se u njih zabijete, jel tako? Sad leti metal i tako dalje, sve leti po okolo i uništava. To se otprilike događa u našoj jetri. Nastaju reaktivni spojevi, karcinogene tvari i slobodni radikali i počinje problem. Dakle, vrlo velika vjerojatnost nakon određenog vremena za nastanak spontanih tumora. Klorofil je taj koji izjednačava enzimsku aktivnost faze 1 i enzimsku aktivnost faze 2 kao policajac koji će na tom rotoru uspostaviti normalan promet, što je fantastično. A njegova aktivnost je važna za metabolizam estrogena kod žena u predmenopauzi i menopauzalnoj dobi i postmenopauzi, jer se smanjuje opasnost od tumora dojke, jajnika, endometrija, koji su i, nažalost, i najčešći kod žena, a kod muškaraca rak prostate. Dakle, tu klorofilin ima aktivnu ulogu. Isto tako, ovo sad neću vas zamarati, dakle smanjena je pojava raka, isto tako, istim mehanizmom, to smo mi imali više slučajeva, gdje je klorofilin riješio fibrocistične promjene na dojci. Popis onoga što on sve može napraviti je jako dugačak. Ovo je samo jedan manji dio. Da bismo mu pomogli, da bismo tu fazu 2, kad se
tijelo u biti lišava, eliminira te otrove. Da bismo mu još više pripomogli, treba u prehranu uključiti što više brokule, kelja, raštike, kupusa, bijelog luka, češnjaka, jel? Treba jesti orašaste plodove, kokosovo ulje, maslinovo ulje i od čajeva najbolja kamilica i robua, dakle i zeleni. To je velika pomoć. Robua. Kamilica, kako kažete kamilica? Rojbo. Kako vi kažete za rojbo? Možda nisam dobro rekla, pa ste me krivo shvatili. A od naših proizvoda, kalivitinih, dakle, velika pomoć je ako uzmete samo recimo magnezij uz klorofilin, napravili ste puno. Jer najčešće magnezij nedostaje, a faza 2 detoksikacije jako ovisi o magneziju. Isto tako o sumpornim spojevima kojeg ima u garliku, kojeg isto treba, ako ne jedete češnjak ovako, onda barem na ovaj način. Resveratrol, kurkumin također jako pomažu. I vi ste već ovim dobili jednu fantastičnu zaštitu, pogotovo, kažem, ona mala djeca. Ako imate djecu i unuke, svakako im dajte žličicu klorofilina svaki dan. I četvrto, to je najnovije, to i mene iznenadilo. Ja sam inače jako oprezna kad ljudi dođu sa problemom već postojećih tumora, morate jako paziti što ćete im dati, jesu li na kemoterapiji ili nisu, da ne biste pokvarili u biti tijek terapije. I tu sam bila malo oko klorofilina jer nisu postojala istraživanja koja bi podupirala njegovu terapijsku primjenu. Međutim, sada postoje i ona. Ta istraživanja kažu, vrlo su obećavajuća, rađena su na stanicama raka debelog crijeva, kolona, gdje je klorofilin u biti već postojeće tumorske stanice, što je nevjerojatno, dakle već postojeće tumorske stanice, nije ih ubio, ali ih je uveo u jedno stanje koje se zove cell cycle arrest. Znači to je stanje kad te stanice se više ne repliciraju. Kao da su tamo negdje odložene, smrznute, jel? Ostale su takve kakve jesu, ali su u stanju mirovanja. Što je jako obećavajuće. Čitav niz ovih lijekova, najnovijih lijekova je usmjeren upravo na to kako tumorsku stanicu, kako pokrenuti te određene procese i određene enzime. I na kraju doziranje. Dakle, zaštitna količina je vrlo mala. Ona se kreće negdje oko 0,5 mg po kilogramu tjelesne težine dnevno. To bi otprilike bilo za osobu od 75-80 kg, 35 mg dnevno, što znači 1 do 2 jušne žlice. A terapijska doza je nešto veća, dakle kad već postoji neki problem, onda treba povećati na 100 mg, jer ta se količina spominje u literaturi, onda ju i mi primjenjujemo, to su 2 do 3 čepa dnevno, razrijeđena u vodi. I najnovija primjena klorofilina za bebe, male bebe, za trudnice i dojilje kojima ovakvi proizvodi nisu namijenjeni jer nisu testirani. Ali oni će ga koristiti na jedan sasvim drugačiji način, tako da će namirnice, voće, povrće i ostalo ispirati 5 do 10 minuta, namakati u klorofilinu ili meso prije prženja i postići ćete sličan učinak. Dakle, barem ćete osloboditi hranu koju beba ili mama jede od toksina, a i mi svi ostali. Dakle, i samo kratko na kraju, drugi naš proizvod koji također djeluje na smanjenje pojave karcinoma, koja djeluje antimutageno i antikancerogeno, je Rhodiola rosea. Fantastična biljka.
ima jako puno djelovanja, ali ovo je manje poznato. Ona je jedna od rijetkih biljaka koja djeluje samostalno i u kombinaciji sa kemoterapijskim sredstvima. Po ovim istraživanjima najviše su ih radili Rusi. Dakle, ovdje vidite jednu skupinu gdje je u pitanju ciklofosfamid, kemoterapeutsko sredstvo, gdje je smanjen rast tumora za 31 do 39% i metastaza za 18%, ali uz značajno smanjenje broja zdravih stanica u koštanoj srži. Kada je dodana iscrpina rodiole, smanjen je rast oba tumora i broj metastaza, ali nije došlo do promjene u broju zdravih normalnih stanica u koštanoj srži. Dakle, upotrebom rodiole osoba koja je na terapiji će nakon te terapije imati zdravu krv, normalan broj krvnih stanica, što je važno za daljnje liječenje. Ovo je bila ova samo iscrpina rodiole, a zajedno, dakle, ciklofosfamid i rodiola su imali učinak za 36% se povećala učinkovitost lijekova i povećao se broj leukocita. Dakle, fantastično djelovanje. Rodiola smanjuje isto tako toksičnost kemoterapeutika i potiče njihov antikancerogeni učinak. Zato ju preporučamo osobama na kemoterapiji ili zračenju za jačanje imuniteta osoba pod stresom, za sve nas koji smo izloženi kemikalijama i za oporavak krvne slike. Isto tako rodiola povećava utrošak energije do 30%, stvaranje ATP-a, molekula energije, nosioca energije za 30%, jako je korisna ljudima, srčanim bolesnicima, sportašima, učenicima, studentima i svima nama ostalima. Dakle, s Kalivitom i ovim divnim proizvodima što ćemo nego ravno do duboke, zdrave i bogate starosti. Živjeli!